Ovo je autoportret, to je slika kada sam ja sebe slikala kao umetnik sa štafelajem. To uglavnom svi slikari, stari slikari, stari majstori imaju, znači autoportret sa paletom. E, danas sam sa ovom paletom i planiram da naslikam magnolije. Eno su magnolije, ubrala sam magnolije. Prelepe magnolijice. I sada. Sada ću da preslikam jednu sliku. I sada kreću magnolije. Znači, evo nam ga. Platnašce. Znači, sad ću ovako da uzmem ovako. Ide ovaj. Slika objavljujem čim bude gotova.